Hvala vam lijepo, hvala na dolasku. Pa evo, želimo se osvrnuti na jučerašnje događaje u Hrvatskoj saboru. O zajedništvo oporbe koje se na silu htjelo prikazati na ovom mitingu radikalne ljevice u subotu trajalo je puna 4 dana. Raspalo se u percepcijskom i stvarnom smislu jučer tokom rasprave o raspuštanju Hrvatskog sabora. Točka je na dnevni red došla odlukom predsjednika Hrvatskog sabora, iako nisu bili ispunjeni poslovnički uvjeti da se ona može raspraviti temeljem zahtjeva zastupnika oporbe. Čemu smo svjedočili jučer u sabornici? Jučer ujutro jasno smo najavili da će Hrvatska demokratska zajednica skinuti rukavice i aktivno, bez ograda, sudjelovati u raspravi i građanima prikazati sve afere zastupnika oporbe, njihovih čelnika i na taj način pokazati da se može boriti u sabornici, pa možemo to reći i na sličan način na koji se oni bore protiv nas već punih nekoliko godina. Na takav silan angažman i jaki angažman zastupnika Hrvatske demokratske zajednice, oporba je ostala iznenađena. Nije se snašla. Već na početku same rasprave bilo je vidljivo da su se međusobno svi posvađali. Najprije su se posvađali suverenisti i domovinski pokret, a onda krajnje lijevi i krajnje desni. Most se sakrio i pokušao odglumiti nesvrstanost, odnosno, kako oni kažu, neki treći put. SDP je ostao sam, a Peđa Grbin je ostao bez potpore onih u kojih se najviše nadao. Bez potpore zastupnika ljevice, prije svega zastupnika stranke Možemo, socijaldemokrata i radničke fronte. Kad je prikazan kao moralno oštećena osoba, to jest lider ili političar, kad nije uspio odgovoriti na 3 važna pitanja koja smo mu postavili kao zastupnici, on je napustio sabornicu i nije se više vraćao u nju. Hrvatska demokratska zajednica je pokazala odgovornost, snagu i u potpunosti poništila tezu koja se pokušava stvoriti već danima u javnosti. O postojanju dobre, lijeve, progresivne alternative koja bi mogla uspješno voditi ovu državu i naše građane. Na kraju, nakon čitave rasprave, jasno je kao dan da je teza oporbe o zajedništvu nestala nakon svega 4 dana. Da se sve stranke oporbe i dalje nude jedni drugima, dok se Hrvatska demokratska zajednica nudi hrvatskim građanima, jasnim politikama, rezultatima i ostvarenim strateškim ciljevima. Desnica se raspala i ostaje, nažalost, u jedinoj namjeni koju ima, a to je da pokuša na sljedećim izborima prenijeti što više desnih glasova u krilo ljevice, ovakve, radikalne i rigidne. Drugi put u ovom mandatu u srijedu ćemo glasati o raspuštanju Hrvatskog sabora i jasno pokazati hrvatskim građanima da ova vlada Andreja Plenkovića uživa potporu stabilne većine u Hrvatskom saboru i nastavlja raditi na korist hrvatskih građana. Što se tiče oporbe, što se tiče njihovih poraza u sabornici u srazu sa Hrvatskom demokratskom zajednicom, te poraze više ne brojimo.